traveling, are you vaccinated? Are you afraid? We are vaccinated. Yeah, we are vaccinated from January. Obilježiti je evo i ovaj prvi let Croatia Airlines na liniji Frankfurt-Dubrovnik. Uvjerili smo se najviše prošle godine koliko je Dubrovnik ovisan o međunarodnim letovima, dakle povezano sa našim velikim tržištima je od iznimnog značaja za Dubrovnika destinaciju i evo sretni smo da krećemo nekako optimistično. Današnjom uspostavom linije Frankfurt-Dubrovnik započeli smo uspostavu direktnih međunarodnih linija iz Dubrovnika u ovoj turističkoj sezoni. Iznimno nam je drago što smo navedenom linijom Frankfurt-Dubrovnik-Frankfurt omogućili građanima grada Dubrovnika prometnu povezanost sa Europom i pristupnim letovima sa svijetom. Mi znamo da je godinama ovaj let, osim prošle godine, prometovao i zimi, tako da Dubrovnik nije osjećan, obzirom na lošu prometnu povezanost Dubrovnika. Ovo nas čini jako sretnim da je ponovo taj let uspostavljen.